Bravo. Na samom početku dana potpisivanje dva vrlo važna ugovora i vrijedna ugovora. To je izgradnja luke Ugli i sporazum o izgradnji, odnosno rekonstrukciji luke u Cavtatu. To su ugovori ukupne vrijednosti negdje oko 90 milijuna kuna. Prvi luka Ugli koji ide iz europskih fondova, 100% financiranje, 85% od strane Europske unije i 15% od strane ministarstva. I drugi projekt je sporazum kojim ćemo iz državnih sredstava financirati obnovu luke u Cavtatu, koja traži to već neko vrijeme, budući da postoji projektna dokumentacija i građevinska dozvola. Mi ćemo vrlo brzo dodijeliti i sredstva, jer krenuo je postupak u ministarstvu dodjele sredstava za ovu 2021. godinu. Evo, dobro, može ovako, a?